Naša konfliktna prošlost je nažalost utjecala na manjak povjerenja među narodima, no upravo sada je najbolje vrijeme da jednim drugima pokažemo da možemo i trebamo živjeti jedni sa drugima u miru, zadovoljstvu i prosperitetu. Osim lokalnog, razumijevajmo i globalni kontekst koji definitivno doprinosi svjetskom miru i razumijevanju. I upravo zato šaljemo poruku svim bitnim faktorima u BiH izvan njih da naša županija kao većinski Hrvatska i naša zemlja mogu biti primjer normalnog ljudskog odnosa između pripadnika različitih etničkih i vjerskih skupina. Platforma za mir kao temeljni dokument projekta Pro budućnost poslužit će kao oslonac za razumijevanje postojanja drugačijih narativa i pogleda na našu prošlost, sadašnjost i budućnost. Razumijevanje tih narativa i pogleda ne znači nužno prihvatanje istih, nego pruža prostor da u iskrenom dijalogu jedni sa drugima, trećima i četvrtima, shvatimo motive, razloge koji stoje za često negativnih osjećanja koja se našim ljudima povremeno bude. Na koncu, usvajanje platforme za mir pratećeg akcijskog plana omogućuje nam da se stavimo cipelom na drugoga i da kroz praktična djela budućnosti pokažemo da naša županija i naša domovina imaju veliki potencijal u smislu kreiranja potpuno drugačijeg i boljeg općeg ambijenta, kako zbog nas samih, tako i zbog onih kojima ćemo ovu zemlju ostaviti u narednim godinama i stoljećima. Svatko normalno želi živjeti u miru, a normalni su velika većina ovoj županiji i zemlji. Ohrabrimo ih usvajanjem platforme za mir. I lijevo ukratko, naša županija, kao i većinska Hrvatska i sve zastupnici ovdje Hrvati, u vremenima kad se sve češće svjetska oružja, kako u svijetu, tako i BiH, šalje jednu vrlo pozitivnu poruku. Jer ja se zahvaljujem timu iz Pro budućnosti, gospođi Majdi, što su na neki način evo, došli k nama i omogućili nam da budemo prva županija federacije koja šalje jednu ovakvu pozitivnu poruku. Ovo je prvi kanton od svih 10 kantona, zapravo nakon što je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine usvojila platformu za mir, prvi put da imamo jedan kanton koji je ovako brzo stavio na dnevni red platformu za mir. Bez ikakve sumnje, ovo znači da je ovo kanton koji je opredijeljen procesima koji će nas približavati jednim drugima, koji stvara jedan ambijent u kojem istinski možemo otvoriti iskren dijalog koji će nas približavati sve naše narative, poglede različitosti koje očito postoje, da se stvara ambijent da oni mogu obitavati zajedno. I evo ja ću ovim putem iskoristiti priliku i da čestitam Zapadno-Hercegovačkom kantonu, što je upravo to kanton koji je prvi nakon državnog parlamenta koji je odlučio da ovako jedan važan dokument stavi na dnevni red. Naravno, nakon usvajanja platforme razrađivat će se i akcijni plan koji podrazumijeva konkretne korake koji će značiti i implementaciju ove platforme. Ja, možete li navesti neki primjer što će to zapravo, kakva je to obaveza ovdje za građane, za vlast u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, šta se oni zapravo obvezuju ovim dokumentom? Zapravo na svakom je ko usvoji platformu za mir, bilo iz oblasti, da dolazi iz političkog miljeja, bilo iz religijskog miljeja ili nekog drugog, da zapravo kreira i da bude kreativan, da sam sebi, jeli, na osnovu konteksta u kojem se živi i ambijenta, stvori sebi obveze. Mi možemo predložiti neke, čisto kao smjernicu u kom pravcu naprosto razmišljati. Ono što mi dajemo kao smjernicu svima je da se možda organiziraju neke tematske sjednice koje podrazumijevaju i rasprave o ljudskim pravima, o drugom i drugačijem, upravo u ovim procesima koji su u stvari nekako bolna tačka svima nama i o tome ne treba baš puno pričati, izmišljati toplu vodu jer vidimo kako je trenutno stanje u kojem živimo. Mogu se organizirati različite aktivnosti koje mogu približiti neke poglede iz prošlosti, gdje mogu žrtve rata, predstavnici sva tri naroda da pričaju o svojoj ličnoj traumi bez dodatne, bez bilo kakve zapravo političke narazije, nego naprosto kroz tople ljudske priče. To mogu biti prisustvo predstavnika skupštine na drugim događajima koji će biti organizirani na prostoru njihovog kantona ili županije i ono što ćemo mi na neki način da nagradimo, znači svaki kanton koji usvoji platformu za mir, u stvari otvorit ćemo i općine koje nisu do sada bile u Pro budućnost projektu, da mogu i one druge sa područja kantona da apliciraju na male grantove. A to nije zanemariva činjenica jer mali grantovi su otvoreni i za nevladine organizacije, za neformalne grupe, za same općine,
za udruge koje su proistekle iz rata, za crkve i vjerske zajednice itd. Mi smo ponosni što smo prva županija federacija koja usvaja platformu za mir. Ja se ovom prilikom zahvaljujem gospođi Majdi, što je posjetila nas, što smo dogovorili da mi budemo prvi ti što će usvojiti platformu za mir, jer evo želja je da Zapadna Hercegovačka županija kao većinska županija, gdje su svi zastupnici Hrvati šalju jednu poruku. Sam projekat je pro budućnosti, znači priča se o budućnosti. Mislim da nam je svima u interesu koje vjerne nacije, Bože, da nam je mir nešto što svi želimo i da je, želimo poručiti da je dosta konflikata, da želimo jednu prosperitet u Bosnu i Hercegovini, to je županiju Zapadne Hercegovine. Mir. Ima li netko protiv? Sutra, evo, konstatiram i zahvaljujem što smo platformu za mir usvojili jednoglasno. Zaključujemo sjednicu Skupštine.